Projekt FIE i HAK-a pronalaženja besplatnog parkirališta za osobe s invaliditetom u Sisku. Hrvatski autoklub na poticaj i uz financijsku podršku Međunarodne automobilske federacije FIA u suradnji s gradom Siskom realizirao je projekt koji omogućuje osobama s tjelesnim oštećenjima jednostavnije pronalaženje besplatnog parkirališta u gradu Sisku. Na 64 parkirna mjesta rezervirana za osobe s invaliditetom ispod površine kolnika ugrađeni su senzori koji očitavaju zauzetost parkirnog mjesta. Sustav prikuplja podatke sa senzora i evidentira zauzetosti u stvarnom vremenu. Podaci su vozačima dostupni na besplatnoj aplikaciji ParkDots. Dovoljno je na pametnom telefonu u trgovini aplikacije upisati ParkDots i skinuti aplikaciju. ParkDots je jednostavan za korištenje, a pruža informacije i za neke druge gradove u Europi. Aplikaciju mogu koristiti registrirani korisnici i gosti. Ovaj projekt izravno pomaže skratiti vrijeme potrebno za pronalaženje parkirnog mjesta i smanjiti gužve u prometu, a indirektno doprinosi smanjenju emisije štetnih plinova. Informacije o zauzetosti parkirnih mjesta za osobe s invaliditetom u gradu Sisku bit će uskoro dostupne i na interaktivnoj digitalnoj karti Hrvatskog autokluba, odnosno HAK-ovoj aplikaciji za pametne telefone.